Kako gledate na ovaj najavljeni prosvjed u subotu? Prosvjed u subotu je razumljiv. Prosvjed u subotu je potpuno razumljiv. Ljudima je naprosto dosta. I apsolutno razumijem svakoga ko će otići i prosvjedovati. SDP neće formalno sudjelovati. SDP neće formalno sudjelovati. Znate da smo prije nekoliko mjeseci donijeli odluku o terminu održavanja naše konvencije. Međutim, ne pada mi na kraj pameti niti jednoj članici ili članu moje stranke reći nemoj biti tamo. Ja u potpunosti razumijem ogorčenje ljudi zbog kojeg će se pojaviti u subotu u podne i 5 minuta na prosvjedu.